Hvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre, na početku još jedne emisije Razlog nade. Poslušajmo današnje evanđelje. Iz Svetog evanđelja po Ivanu. Pošto Juda iziđe iz blagovališta, reče Isus: Sada je proslavljen Sin čovječi i Bog se proslavio u njemu. Ako se Bog proslavio u njemu, i njega će Bog proslaviti u sebi i uskoro će ga proslaviti. Dječice, još sam malo s vama. Zapovjed vam novu dajem. Ljubite jedni druge, kao što sam ja ljubio vas, tako i vi ljubite jedni druge. Po ovom će svi znati da ste moji učenici, ako budete imali ljubavi jedni za druge. A ljubavi. Njoj je ostao sprovod. Jeste li ikad bili na sprovodu ljubavi? Pokopavali smo žive ljude u tamnicama svoga srca. Koliko ih je bilo, zna svatko od nas. Pokapani su imali pravo glasa i mogli su se žaliti. Rijetko su to kada činili. Puno nam je srce grobova ljubavi. Svako je barem jednom nešto pokopao. Istinu koju tajimo, povjerenje koje iskoristismo, obećanje koje ne ispunismo, riječ koju zgazismo, pravdu za koju se ne zauzesmo, ljubav koju ne uzvratismo. Postali smo grobari ljubavi života. Za mnoge smo bili uvjereni da se neće više dignuti, nije nas to puno smetalo. Mi smo kopali dalje i palili smo svijeće. Ne da bolje vidimo svoje žrtve, nego da možemo kopati dublje. Palili smo svijeće s provodu ljubavi, katkad čak i poljupcem, ne zaboravljajući pritom vlastitu korist koju smo na kraju ipak morali završiti vlastitim vješanjem. Svako je grobar svoje duše i svoje ljubavi. Niko ne kopa dublje od nas samih. Tako, draga braćo i sestre, zapisa velečasni Đuro Zrakić u svojoj poznatoj knjizi Ljubav sudski podijeljena. Izdaja ljubavi, odbacivanje ljubavi. Koliko puta smo se zatekli i zatičemo u takvoj situaciji. Poput ovog Jude koji na početku današnjeg evanđelja napušta samu gozbu ljubavi, posljednju večeru prije kraja. On je napušta izdajući ljubav. Napušta evanđelje, možemo reći. Napušta radosnu vijest. Ostaje Isus s ostalim učenicima, s onima koji su njegovi. I kao da atmosfera toga današnjeg evanđelja nekako splašnjava, ona napetost je umanjena. Zašto? Upravo zato što je završila priča o izdaji. Isus prebacuje temu na nešto drugo, na nešto što je njemu u tom trenutku mnogo bitnije. Bez obzira na neki način da li je izdajica ostao ili nije među njegovim učenicima. Jer učenici u biti nisu ni svjesni da je Juda izdajica. To će oni tek kasnije shvatiti i spoznati. Isus ostavlja oporuku svojim učenicima. Ono najbitnije što im želi poručiti prije odlaska u muku. Sada je proslavljen Sin čovječi i Bog se proslavio u njemu. U čemu se sastoji Božja proslava? U tome da se pokaže ljudima njegova veličina, njegovo veličanstvo. Ali koja je to Božja veličina, Božje veličanstvo? To je silina u biti njegove ljubavi. Iskazuje se njegova ljubav. Po tome se Sin proslavlja i Otac u Sinu. I kaže, ako se Bog proslavi u njemu, i njega će Bog proslaviti u sebi i uskoro će ga proslaviti. I na jednom nama se na neki način postavlja pitanje, samo malo, kako to već je proslavljen i bit će proslavljen. Kao da se sadašnjost i budućnost spajaju. I one se to doista i čine, one to čine, one se spajaju. Zašto? Zato što je Sin već proslavljen tako što je poslušao, možemo reći, Božju volju. On se utjelovio iz ljubavi prema čovjeku. Došao je tu poradi svakog čovjeka spreman da za svakog čovjeka ponese drvo križa. No s drugog kraja, konačni triumf ljubavi jest u uskrsnuću. I stoga, kada Isus govori prije same
muke o proslavi. On govori, već je proslavljen Otac u meni. Na koji način? Tako što ima sina koji vrši do kraja njegovu volju. Što nije poput drugih ljudi, netko tko će izdati Božju volju. Netko tko će tu Božju volju odbaciti i krenuti svojom voljom, svojim putem koji na kraju vodi u propast. Ne, Krist do zadnjega trenutka živi Božju volju, volju očevu. I to je već proslava. I upravo zato, iz toga, Bog će na kraju proslaviti sina svojim duhom uskrsnuši ga od mrtvih. I možemo isto tako samim time i sebe već sad zapitati da li mi proslavljamo Boga, odnosno da li se Bog proslavlja preko nas, koliko vršim volju Oca svoga koji je na nebesima. Dalje nastavlja Isus: dječice, još sam malo s vama. Nekako familijarno, obiteljska atmosfera. Zašto? Zato što je svaka ljubav plodna. Ona istinska ljubav ne može ne donijeti ploda. Ona donosi plodove za vječnost. A koji je plod, prvi plod Isusove ljubavi? Upravo njegovi apostoli. Ona iskazana ljubav, to je 12 učenika, odnosno u ovom slučaju 11 koja ostaju. Vi ste moja dječica. I upravo u ovom trenutku krize, u trenutku kada presudni trenuci dolaze uskoro, kada će doći i onaj petak muke i subota groba, odnosno dan uskrsnuća, ja vama predajem nešto najbitnije, svoju oporuku. Kao majka što svjetuje svoju dječicu na koji način će živjeti, ili otac na samrtnoj postelji ono što želi poručiti svojoj djeci i obitelji. Još sam malo s vama, pa evo da iskoristim taj trenutak da vam prenesem ono najbitnije. I što je to? Zapovjed vam novu daje. Ljubite jedni druge, kao što sam ja vas ljubio, tako i vi ljubite jedni druge. Opet stanka, opet pauza u ovom našem razmišljanju. Kako možeš zapovjediti ljubav? Kakva je to ljubav koja se zapovjeda? Pa draga braćo i sestre, to sigurno nije ona ljubav koja je utemeljena na osjećajima. Netko mi je drag, netko nije. Simpatija, antipatija. O takvoj ljubavi Isus ne priča. Njegova ljubav neizmjerno nadilazi takve ljudske načine promišljanja o tome što jest ljubav. Kakva je njegova ljubav? Upravo takva poput njega samoga, koja je spremna na žrtvu do kraja, na odricanje, koja ne kaže, ne gleda kakav je tko, koja ne kaže ako mi to učiniš, evo ja ću to i to tebi učiniti. Odnosno, ja ću tebi to učiniti ako mi ti na takav i takav način uzvratiš. Ne. Njegova ljubav kaže, bez obzira na sve, ja se predajem za tebe. Ja ti želim dobro. Ja ću sve od sebe učiniti da tebi, čovječe, bude dobro. Da te izvučem iz one jame u koju upadaš. To je ona Božja ljubav. Ona nadilazi nekakve trenutne osjećaje simpatije i antipatije. Ne, ona ide do kraja, do srži, do boli, do krvi, do križa. Da bi na kraju doista uskrsnula. I to je ona ljubav koju nam sam Krist preporuča. Da se ugledamo u njega u Getsemaniju, u njega na križu, da bismo što na kraju mogli doživjeti ono uskrsnuće kako je i on doživio. I stoga, draga braćo i sestre, prestanimo svoju ljubav na neki način vagati. Prestanimo se oko ljubavi cjenkati. Prestanimo na neki način tu ljubav dovoditi u pitanje. Budimo spremni na žrtvu za drugoga. Bez obzira hoće li nam taj uzvratiti ili nam je možda već ranije nanio zlo. Mi smo tu da poput Krista budemo ti koji ćemo druge ljubiti i za druge se žrtvovati. I to je upravo ono što Isus preporučuje, odnosno zapovijeda. Prije svega zapovijeda, jer to nije preporuka. To je zapovijed. Takva se ljubav može zapovijediti. To je voljna odluka. Ja to želim, ja to hoću i ja ću to učiniti. I na taj način po ovome će svi znati da ste moji učenici. Ako budete imali ljubavi jedni za druge, tu nema kompromisa. Tako se prepoznaje Kristov učenik. On ili ljubi ili ne ljubi. Ako ne ljubi, on nije Kristov. Odnosno, to je temeljno i osnovno svjedočanstvo ljubavi. Toga da smo Kristovi. I, draga braćo i sestre, upravo u ovom vazmenom vremenu, dok se radujemo zbog Kristovog uskrsnuća,
koji je naznaka našega, moramo si posvijestiti kako do toga uskrsnuća dolazi. Dolazi preko ljubavi. I stoga odvažimo se ljubiti da bismo i mi dočekali svoj vazam. Amen. Na kraju ovog današnjeg promišljanja poslušajmo meditaciju koju je napisao poznati religiozni pjesnik Stjepan Lice. Ako ne volite, kako ćete saznati zašto dišete? Kako ćete saznati zašto vam je darovano živjeti? Kako ćete saznati zašto su vam darovane oči, ruke? Zašto sunce nad vama izlazi? I zašto noć vašem srcu želi dati počinka? Ako ne volite, što ćete sa svojim danima, sa svojim snovima? Čemu vam krv, čemu znoj? Ako ne volite, i smijeh i suze bit će vam suhi, besplodni. Od vaših tragova neće nastati putovi. Ako ne volite, bit ćete nijemi, gluhi, beživotni. Govorit ćete ispraznim riječima, slušat ćete ispraznošću u sebi. I nijedna vas riječ neće moći dotaknuti, nijednu riječ nećete moći doživjeti. Nećete razumjeti govor blizine, govor dodira. Nećete ući u svijet vama darovan, vama povjeren. Nećete zakoračiti u zemlju ljubavi, u zemlju srodnosti. Ako ne volite, bit ćete stranci kamo god pođete i u svojoj duši bit ćete stranci. I sve divote nadomak vama i u vama ostat će vam zastrte, jer samo je ljubavlju moguće razumjeti svijet, život. Bog nam svakim titrajem našeg bića govori: da biste me razumjeli, morate voljeti. Da biste ikoga razumjeli, morate voljeti. Bez ljubavi nije moguće nikoga susresti. Bez ljubavi nije moguće ništa što ispunjava, raskriljuje dušu. Vjerujte. I vječnost je prekratka da biste propustili i jedan trenutak ljubavi. Premda i jedan trenutak ljubavi opravdava svu vječnost. Premda svaki trenutak ljubavi, ljubavi kojom ljubite, ljubavi koju prigrlite, ljubavi koju dopuštate živjeti, zagrlja je vječnosti. Stoga zemlju svakog trenutka natopite ljubavlju. Pustinju svakog trenutka ljubavlju preobrazite u plodnu zemlju. Sve svoje vrijeme posvetite ljubavlju. Jer dani će uminuti, ali ljubav nikada neće prestati disati. Braćo i sestre, bio je vaš jedan razlog nade. Neka vas čuva i blagoslivlje dobri Bog.